A subotnje su sunčano prijepodne iskoristili i članovi HDSSB-a za druženje s građanima i stranačkim simpatizerima. Okupili su se na Osječkoj donjogradskoj tržnici. U prvome planu isključivo slavonska pjesma i gastronomija, a gradonačelnik i potpredsjednik stranke Krešimir Bubalo u ponešto drugačije ulozi od uobičajene svakodnevne. Pekle su se kobasice i dijelile građanima, a bila je to i dobra prigoda za razgovor s gradonačelnikom o raznim pitanjima iz djelokruga njegova rada i funkcioniranja grada i života njegovih stanovnika. Thank you.